Da vam probam pojasniti kako da sašijemo jednu haljinu. Haljina se sastoji iz, znači, leđa, prednje strane. Onda će vam trebati ovdje ovako dodatak. Znači, to ću vam pokazati kako da uzimate od vašeg šnita, kako da uzimate i da možete raditi sebi kragnu. Tako isto ćemo raditi na rukavima. Haljina će biti kratki rukava, to jest, pa da, može se reći kratki, ajde. Isto tako ćemo raditi ovdje gore oko vrata. Pokazat ću vam kako se vadi taj dio za oko vrata. Znači, prednja strana i leđa su već isječeno. I kao što vidite, ja sam vam opet pokušala sve do u detalje, u centimetre nacrtat, pojasnit svako koliko centimetara. Ovo opet šijem za sebe, tako da će haljina biti 44-46, moja veličina. Neće biti skroz uz tijelo, ali malo, malo da. Znači, prednja strana, leđa, ja ću vam to pokušati još ovako pojedinačno, ako budete mogli sebi da snimite, to jest možete zaustaviti, ja mislim, pa onda gledat koliko je centimetara, odakle, dokle, tako da možete sami sebi precrtavat. Znači, ovdje vam je ovaj put, sam crtala sve po 5 cm. Tako da možete sve da sebi lijepo precrtate, prepišete, označite koliko centimetara, koliko svega. Donji dio će biti suknja, isto koja će se u A kroju, koju ćemo dograđivati. Na njoj će biti isto dva džepa. I znači, treba vam samo jedan dio, ja ću ga sad raditi, nisam još uradila. Treba će vam jedan dio koji ćemo onda na kraju uraditi u duplom platnu dva put. Znači, to je 4 dijela, ali pošto ćemo dva put sjeći, bit će iz dva dijela u duplom platnu. Ja sam se zapetljala, ali hajde, kad nacrtam i izmjerim i napišem veličine, snimit ću vam i to i snimit ću vam koliki džep treba da bude, kako ćemo raditi to oko vrata i oko rukava također. Dole će se samo obično podvrtat, pošto će biti tako malo ono kokomotnija, ne skroz uska, opet vam neće trebati ni rajfešos, ni ništa. Znači, pokušavamo jednostavnije haljine birat, tako da možete svi sami sebi šivati. Sad ću ja raditi donji dio haljine, pa kad budem napravila, onda ću vam slikati, snimati. Ovako, i donji dio haljine je gotov. Ja sam isto probala da svako 5 cm vam označim. Da vidite, znači, 57 je sve skupa dužina. Ovdje, znači, nakon 15 cm je 56, pošto koji obično i u svake suknje to ide malo na krivo. Tamo ova strana koja će biti sa strana je 53,5. Suknju sam gore podijelila na dva, 30,5 je u mene sve skupa, znači 15-15 i ovdje 0,5. I svako 5 cm sam podijelila, znači 30 sa 5, 31,5, 33, 35, 37, znači skoro svako 2 cm se povećava, sem dole pri kraju sa 47, 48,5. I ko što vidite, znači skoro od kraja ove linije, znači ovdje neki pol centimetra, koliko morate za
za oblit suknju, ajde tako kažem. Znači 5, skoro 7 cm i dolazi vam do kraja. I ovaj dio ćete znači dva puta sjeći u duplom platnu, tako da ćete imati dva dijela, a u stvari je onda cijela prednja strana i cijela leđa su u tome. Na kraju tu ćemo staviti džepove, to kad budemo šivali, izmjerit ću vam. A džepovi su, samo malo. Džepovi su 22 cm puta 26. I šta još ima? Znači još ono oko rukava što ćemo sjeći i oko vrata, naprijed i nazad. Znači prednja strana i zadnja strana i to ću vam pokazati kako ćemo raditi. Ovako, znači imate prednju stranu, malo sad ovaj papir puno šuška. Može li ovaj biti? Može. Znači ovako ćete, uzmete ovaj šnit, ovo zamislite da vam je platno, možete odmah i na papiru pa imate i za buduće. Stavite ispod, s time da vam ovdje i ovdje mora biti dovoljno prostora. To se radi, zabilježite sebi ovdje. To će vam biti kraj i ovdje ste stavili na kraj i sad zavisi koliko ćete sebi praviti ovdje. Znači ako ćete da vam bude 3 ili 4 cm zabilježite dotle, nacrtate ovu liniju i ovdje koliko ćete isto, ajde recimo ja ću sad otprilike, ali idemo zatim da je i ovdje 4 cm i ovdje 4 cm. I vrat. Znači to će vam biti tako. Sad, tako. Ću sam potlo. Samo malo, onda sam sam po papir. Znači ovako, 4 cm. Znači imate sad ovdje 4 i ovdje ste recimo zabilježili 4. Sad odavdje idete fino na polukrug i da vam se tu sastavi. I to vam je za leđa. Pošto će i leđa biti ujedno, ovdje vam je znači prelom, duplo platno. I tako da imate oba dva isječka znači za ovdje. Ne morate dva puta sjeći, znači imate odmah oba dva. I onda sebi fino isječete. I to vam je za leđa. Možete ako hoćete i mjeriti, normalno bilo bi poželjno da vam je isto. Ali to sam vam samo sad ukratko da vam objasnim da znate uopšte kako se vadi kragne, da možete sami sebi raditi. Znači ovdje vam mora biti isto ako je 4 cm ovdje i ovdje vam treba biti 4 cm. I to vam je onda, vidite, i kad sašijete ovdje, znači stavite lijevo na lijevo, jel, kad bude zašivalo, i onda okrenete unutra. Znači tu se sašije i okrenete za unutra. I onda to bude već obrađeno. I to je onda unutrašnji dio na leđima. Većinom se onda taj dio unutra još obradi sa overlock. Isto tako se radi i za prednju stranu. Tako. S time da, ko što vidite koliko vam je prednja strana isječena,
treba vam veći komad platna. Stavite opet ispod. I normalno da ima dovoljno da možete napraviti to. Samo malo da pomjerim još. Ovako. I tu isto napravite, znači, ovako. Pazite da vam je opet, znači, u obliku. Ovdje sad meni baš nije perfekt, jer ne znam samo da vam stvari, samo da vam pojasnim. I znači, taj dio isto isjećete. Šta je poželjno kod ovog dijela naprijed? Da vam je onaj platno, znači linija platna da je u kontrasmjeru, tako da se taj dio može razvlačiti. I onda imate i prednji završni dio. S njime ćete obrađivati isto prednji dio. Tako vam isto i za rukave, s time da vam kažem da ti dijelovi moraju biti rastezljivi. Ovaj za leđa baš i ne mora, pošto nećete stezati ni rastezati na leđima. Pogotovo ako su tvrda plata u pitanju, onda nikako većinom. I sad znači ovdje tako prišijete. To ide, da, iće lice na lice. I kad prišijete taj dio ovako, uvrnete ga unutra. Možete onda da vam ostane tako, a možete i sistem raditi. Da prišijete, uvrnete unutra i još jednom ovdje ovako napravite jedan bod da vam ovaj unutra bude čvrst da stoji. Tako isto i na rukavima. Znači stavite papir ispod, uradite 2-5 cm koliko već, ocrtate i imate i te dijelove. Pošto je haljina, znači bit će kratki rukava, to će vam trebati i za rukave. Znači za navrat, za vrat iza, za prednji dio i za oba dva rukava. I to bi bio tako taj šnit za haljinu. Još sam vam rekla, džep treba mi sjeći. Nekad ću vidjeti, možda mogu da mi prošle haljine, ne sjećam se kolika je bila veličina, ali možda i sjeću sama sebe ekstra, a možda i neću, vidjet ću to još. Uglavnom, to bi bio šnit, a sljedeći put ćemo raditi haljinu, pošto imam jedno lijepo zeleno platno. Slično je onom lanu, tako da mislim da će biti haljina ova od zelenog platna. Možda ću i krojit pa sve staviti na jedan video, onda video, a sljedeći ćemo onda šivat na jednom. Ali sad prvo moram ići na posao. Kako smo rekli, radimo u duplom dijelu, u duplom platnu. Stavite papir. Pričvrstite nečim. Ja ću sjeći opet onim svojim nožem i dodajte sebi sa svih strana po centimetar, centimetar i po, ovdje ne, a tamo da, tako da imate za prišivanje. Na rukavima isto ne morate, pošto će biti kratki rukav. Ovdje gore možete, oko vrata isto ne morate, pošto će biti obrada oko vrata. Znači dodajte ovdje i ovdje i gore na ramena. I sad sjećamo.
Tako. Jedan dio je gotov. Znači, to su vam leđa. I tu će doći onaj dio još što ćemo za obradu koristiti. Ovakvog platna u kojoj niste sigurni gdje vam je lijeva strana, gdje je desna ili gdje je lice, gdje je, obilježite sebi, čim kupite platno, obilježite iglicom ili nečim i napišite na nju, tako da ne pomiješate. To su bila leđa, sad ćemo prednju stranu. Ovako sad prednju stranu, znači isto na rukav možete dodati. To jest na ramenima, ne na rukavima. Ja nekad pobrkam, ali nemojte mi zamjeriti. Sa strane, znači, dodajete. Gdje ćete sastavljati. Tako isto i dole. I ovdje ne morate. I to je prednja strana gotova. I ja ću sad da ispojim onaj i da stavim na lutku da vidim kako to izgleda. To jest kako će izgledati. Ovako, desno na desno. I spajat ćemo sa strana, gore, dole ostavljate otvoreno. Ja ću samo spojiti pa da stavim na lutku da vidim kako to otprilike izgleda. A ovako to izgleda. Znači, to bi bilo to s time da ko želi baš uz tijelo onu haljinu od ovoga napraviti, znači isto je moguće, samo ovdje sebi naspram grudi uradite ove ušitke. Znači naspram grudi se orijentišete i normalno da su vam jednake, uradite na oba dvije strane i onda vam to može biti baš gornji dio uski, a dole suknjana, a prišivena. S time da kad to sve gore uradite i prišijete, sa strane bi morali jednu stranu ostaviti otvorenu. I ovaj dio i donji dio još od suknje i staviti veliki rajfešas. Znači možete to uraditi sa strane, ne morate na leđa. Ali uglavnom to bi bilo to. Normalno, ko želi uvijek se može još davati te ušitke i sa strane i naprijed. Ja ću u ovom slučaju tako jednostavno na A, s time da će se tu sastavljati i da će džepove imati.
Ja sam iskrojila i dva džepa. Oni su... A to je... 23 puta 26. Dva komada. I sad ću donijeti dio suknje. Mislim suknju, ne znam da li... A snimit ću vam da vidite. Znači to će biti donji dio suknje, da li ćete dodavati sebi koliko vam treba da podvratite. Možete, ako ćete obrađivati na overlock, možete dodajte 2 cm, 2,5 cm, tako od prilike. Tamo znači normalno da po cm, gore isto cm, ovo ostalo ništa ne dirate. I sad sjećite. I normalno u duplom platnu 2 puta, znači 2 puta duplo platno. Samo ću malo uljepšati ovo, pošto sam ružno odsjekla. Tako. I tako znači dva puta napravite. To će biti donji dio, ali ne. Ja ću sad da i prikopčam. Pa ću vam još snimiti kako izgleda prikopčeno. I tako će biti haljina, naprijed će biti još čepovi. I dobro, dok se to sve fino sredi, sašije, bit će to super. Iskruživanjem završila, znači sa krojenjem. Ovo su dva dijela za leđa i prednji dio, ono ko što sam vam pokazala, znači stavite na duplo, stavite ovdje papir, ocrtate. I onda imate jedan dio za leđa, jedan za prednicu. Ovdje ćemo on sašiti, obraditi i onda obraditi vanjsku stranu svu. Unutrašnja će se spajati. Tako isto imate i rukave, prednju i zadnju stranu. Znači dva puta, to će biti obrada za rukave. Dva džepa, prednja i zadnja strana. I dva dijela suknje, to je donji dio haljine. I to bi bilo sa krojenjem završeno. Pošto je opet video preko 20 nešto minuta, ja mislim, šivanje će biti u videu broj 2. Sretno, krojite, mjerite, pa se čujemo i vidimo u sljedećem videu.